Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Pratite emisije u Posvećeno u ruralnim krajevima. Ovaj vikend posjetili smo sajam mladih poljoprivrednika i provjerili što sve nude njihova gospodarstva. Može li se živjeti od poljoprivrede i u čemu je tajna uspjeha, donosimo u prvom današnjem video prilogu. Tijekom proteklog tjedna bili smo i na ocjenjivanju vina u Kaptolu te doznali kakve nas vinske kapljice očekuju ove godine. Ne propustite pogledati ni priče o permakulturnom gospodarstvu iz Slavonskog Broda, te smotri učeničkih zadruga i našim najmlađim poljoprivrednicima. Zagrebački trg Petra Preradovića na dva dana je postao centar domaće hrane i to one koju su proizveli mladi poljoprivrednici. Bobičasto voće, bučino i maslinovo ulje, češnjak, sir, proizvodi od industrijske konoplje i razni likeri, samo su dio ponude. Cilj je zapravo približiti našim potrošačima da kupuju proizvode mladih poljoprivrednika, da kupuju hrvatske proizvode i da zapravo pokrenemo poljoprivredu. Evo, da, ovaj vikend je savršen primjer, ovaj Zagrebčani imaju i svi naravno turisti priliku vidjeti ono najbolje od poljoprivrede. Sutra isto tako doručak hrvatskih farmi na trgu, gdje isto ima naših predstavnika mladih poljoprivrednika i ovdje na Cvjetnome trgu naših 20 mladih poljoprivrednika. Osim kupnje ukusnih i zdravih proizvoda, posjetitelji prvog sajma mladih poljoprivrednika mogli su saznati i zanimljive priče hrabrih poduzetnika iz ruralnih područja. Cijela priča krenula iz hobija. To je baš ono hobi, ljubav prema čili papričicama se pretvorila evo u jedan stvarno ozbiljan posao. Nudimo većinu naših proizvoda, znači ono 20 vrsta ljutih umaka, sušene papričice, ukiseljene papričice, senfovi, barbecue umak i imamo nekoliko sadnica čili papričica. Goran priznaje kako veliku ulogu u današnjoj poljoprivredi ima dobro odrađen marketing. Nama je brand ono sve, zato jer smo mi smo generalno jedan ono unikatni proizvod i mi smo sami morali stvarati u Hrvatskoj publiku koja jede ljuto i tako da ono bez brenda tu nije išlo. Mi smo morali jednostavno stvoriti brand i to je stvarno pokazano kao veliki uspjeh. Obiteljsku tradiciju uzgoja ljutih i slatkih papričica nastavio je i Nandor Finta, a prije 4 godine započeo je i proizvodnju bučinog ulja. Mislim da je prepoznatljivost jako važna i kvaliteta normalno. Jer ako imaš prepoznatljiv brend i ako je kvalitetan proizvod unutra, onda mislim da je to pun pogodak. Jedno jutro paprike sadimo, dok recimo ove golice na nekakvih 15-20 jutara. Ja, evo da budem iskren, nekako uživam u svemu tome. Ono, je težak posao, nemaš svoje radno vrijeme, ali ako voliš to i mislim da je to onda... Okay. Znam reći da se mi bavimo se najvažnijim poslom na svijetu, a to je proizvodnja hrane. Jer svaki čovjek je danas jeo, a neke druge stvari nije koristio. Svoje proizvode na sajmu je ponudilo i obiteljsko gospodarstvo Grčević iz Pisarovine. Traženi su bili kozji sirevi, a posebno oni sa začinima poput kopra, crvene paprike i sezama. Potražnja je dosta velika jer je to jako zdravo i to su ljudi znači, dosta prepoznali i sad smo jako traženi. I nemamo ni toliko koliko bi trebalo imati koliko je velika potražnja. Sami proizvodimo hranu, znači tritikala, kukuruz i to sve uspijeva. Jedino nam je mali problem ako izađe kupavan. Javljali smo se na mjeru 6.3 i to je dobro, no i dobili smo nešto novaca, tako da eto. Planiramo se još i dalje, sad ćemo vidjeti, će se biti dobro, no ili. Iako bi se poslovica na mladima svijet ostaje, trebala preslikati i na hrvatsku poljoprivredu, brojna iseljavanja iz ruralnih područja ne pridonose boljoj budućnosti. Mi vidimo poljoprivredu kao jednu, da vam reći, savršenu granu samozapošljavanja i mogućnostima za počinjenje svoga vlastitog poslovanja agrobiznisa. Tu uvelike naravno pomažu i gradovi, i županije, i Europa sa fondovima, tako da se nadamo da će sve veći broj mladih ljudi se krenuti baviti poljoprivredom i shvatiti da su to jedan lijep posao koji se treba cijeniti. Sajam je organiziran uz potporu grada Zagreba, koji zajedničkim snagama s udrugom Humpagro pokušava motivirati mlade na bavljanje poljoprivredom. Izdan je priručnik za mlade poljoprivrednike. Zajedno radimo sajam Zimnice u kojem su zastupljeni, u kojem je zastupljen veliki broj mladih poljoprivrednika. Već ove godine će biti treća godina kako ćemo raditi sajam Zimnice sa Hrvatskom udrugom mladih poljoprivrednika. A evo ovo danas je prvi sajam mladih poljoprivrednika u gradu Zagrebu. Puno se govori o tome da treba pomoći mladima, da su mladi budućnost,
Svjedoci smo toga da se mladi iseljavaju iz Hrvatske, a ovo je jedan konkretan način kako ćemo im pomoći. Hump Agro broji 230 članova. Svojim radom usmjerava mlade u poslovanju i nastoji im pomoći upućivanjem na mogućnosti europskih fondova. Mladi pokušavaju iskoristiti što je više moguće. To su novci koji su, ajmo reći, u jednu ruku i poklonjeni. Iz Europske unije što povući što više novaca, jer što više potrošimo, to ćemo u sljedećem razdoblju više imati. Ako malo potrošimo, smanjit će nam sredstva za sljedeće programsko razdoblje. Jedan od problema mladih poljoprivrednika je nemogućnost prijave na mjeru 6.1 svih onih koji su nositelji OPG-a duže od 18 mjeseci. Od 2011. godine borimo još sa tadašnjim povjerenikom Dacijanom Čolosom Rumunjem da makne se te barijere 18 mjeseci za mjeru 6.1 i da se makne barijera, pogotovo zato što smo mi jedina zemlja koja je bila 2013. ulazila u Europsku uniju, da se makne barijera od 5 godina. To je u redu ta barijera za zemlje koje su već bile u EU i iskoristili jedno programsko razdoblje. Ali 5 godina nas ograničava jer neko sa 24 godine možda po njima više nije mladi poljoprivrednik. Što nema nikakve logike. Maltretiramo sve na europskoj razini, u Europskoj komisiji i povjerenika Hogana. Bombardiramo ih s informacijama oko toga. Oni su svjesni da je to veliki problem nastao. Što se tiče pogotovo tih 18 mjeseci, jer ne mogu države isto tako dok poslože sve. Ne mogu natječaj ići tako, odnosno, ako se jako dobro poslože, što je neka, ajmo reći, iluzija, da oni savršeno idu, ako neko otvori, znači može čak proći razdoblje od kad je on otvorio svoje OPG, to jest PG, znači da prođe to razdoblje od 18 mjeseci. Mladi proizvođači u Hrvatskoj čine 9% od ukupnog broja poljoprivrednika, što je za 2% veći prosjek od europskog. No, prema riječima Jana Marinca, taj postotak treba još rasti, jer što je veći broj mladih, to će biti bolja poljoprivreda. Na jubilarno 10. županijsko ocjenjivanje vina u organizaciji Udruge vinogradara i vinara Vino Kap iz Kaptola stiglo je 158 uzoraka raznih sorti Dionizovog napitka. Šampionom je proglašena Graševina Ledena berba 2015. godine vinarstva i vinogradarstva Perak d.o.o. Ova manifestacija, održana u zgradi općine Kaptol, drugi put je imala i međužupanijski, a po četvrti put međunarodni karakter. Kad kažemo međunarodnom, to znači da su nam pristigla vina iz regija Balaton, Šikloš i Vilan, susjedna Mađarske. I drugom ocjenjivanju, međužupanijskom ocjenjivanju vina, vina su nam stigla sa otoka Krka i iz Bjelovarsko-bilogorske županije. Imamo 160 uzoraka, ukupno znači 40 uzoraka iz Mađarske, 120 naših i ovih ostalih. Vina su i još u dobroj kondiciji. Najviše nam je pristiglo uzoraka u Graševini, a kao što sam rekao i Pinota Sivoga, ima tu i Travince, ima tu i Rajnskog Rizlinga i sorti, crnih sorti koje su došle iz Mađarske visoko kvalitete. Komisija nije krila zadovoljstvo kakvoćom vina, od kojih je većina bila 2016. godište. Ocjenjivali su se parametri izgleda, mirisa, okusa i harmonije. Najviše bodova u kategoriji bijelog mladog vina osvojio je Traminac 2016. vinarije Perak d.o.o., najbolju mladu grašavinu napravio Hrvoje Pavlović, a OPG Tomislav Galić Cvajgeltom je pobjedio u kategoriji obojeno mlado vino. Lijepa vina, što je začekivati iz kraja gdje ljudi imaju već tradiciju proizvodnje dugi niz godina i mislim da je taj jedan napredak u tehnologiji i poštivanju nekakvih tehnoloških postupaka na zavidnoj razini. Vina su sve bolja, znači sve se manje osti taj nekakvi nepovoljni uvjeti možda tijekom godine od nevremena, od visokih temperatura, kišnih godina. Znači proizvođači su ipak u tom jednom periodu uspjeli svladati i sve s tehnologiju da i unatoč lošim godinama imaju izuzetnu kvalitetu vina. Vinogradarstvo i podrumarstvo Krauthaker dobilo je priznanje za merc u kategoriji obojeno vino starijih godišta, a najbolje mađarsko vino bilo je Cuvée Bijeli Chardonnay Olas Riesling koje je napravio Antal Zentpali. Veleučilište u Požegi je, prema riječima predsjednika udruge Vinokap, odradilo velik dio posla za uspješnu organizaciju i provedbu ove manifestacije. Veleučilište godinama surađuje sa udrugom iz Kaptola. Naime, naš vinograd je posađen bijelih sorata na položaju koji smo dobili od općine Kaptol
i od početka praktički od kad ja radim uvijek imamo izuzetno dobru suradnju i šta god treba nema nikakvih problema da se odradi. Ovom prilikom obično mi odradimo osnovne kemijske analize, znači alkohol, reducirajući šećer i ukupnu kiselost kako bi bilo lakše složiti uzorke i evo sa studentima sudjelujemo u pripremi uzoraka i sređivanju rezultata. Ove godine prvi put vlastitu kategoriju ocjenjivanja dobio je Pinot Sivi. Najboljom sortom proglašena je ona Hrvoja Pavlovića 2016. godište. Pinot Sivi je, mislimo da je to, da kažem, druga sorta iza Graševine po kvaliteti, a imamo je dosta i zasađeno i smatramo da je Pinot možda i zapostavljena sorta, a nekad su je, kažem, i pili i u visokom staležu. 2016. berba je bila dobra, za vinogradare dobra, kažu vinari, samo treba još u podrumu to popraviti, no međutim ova 17. krenula vrlo loše, preživjeli smo jednu katastrofu, što kažu, u zadnjih 1000 godina nije bila takva katastrofa omrzlina koja se dogodila na najboljim kotama našeg vinogorja Kutjevačkoga, gdje su najbolje sorte, najbolji prinosi, dogodila se katastrofa u smrzavanju trsova. Što očekivati za berbu 2017. prema riječima ovih vinskih stručnjaka teško je predvidjeti. Tek smo na početku. Znači imali smo jedan mraz koji je na pojedinim položajima izrazito oštetio vinograde, negdje više, negdje manje, ali jednu nepogodu na početku godine. Godina je izrazito duga. To ne znači da će kakvoća grožđa biti slabija, možda kakvoća grožđa biti izuzetna, ali definitivno prinos će biti manji. Permakultura je svjesno oblikovanje i održavanje poljoprivredno-produktivnih ekosustava. Ona je harmonična integracija ljudi i krajolika koji na održivi način osiguravaju hranu, energiju, sklonište te ostale materijalne i nematerijalne potrebe. Vlasnik permakulturnog gospodarstva u nastajanju Andrej Macko iz Slavonskog Broda poljoprivredom se bavi, kako kaže, na nekonvencionalan i umjetnički način. Ovo sam vinograd prošle godine izmalčirao. Prvo je bilo 20 godina se on radio konvencionalan način. Onda sam odlučio preći na ekološki način. Znači prva i osnovna stvar je riješiti se trave. Ne želim kopat, ne želim trošiti silike, gorivo i trimere. I odlučio sam met karton, slamu, malčirati kartonom i slamom. Evo druga godina, fantastično se ponaša. Urod je ove godine, mraz ga je spršio, ne znam, vidit ćemo. Ovo je 25 vrsta grožđa ja ovdje imam. Znači, ovo nije vinograd za vino praviti. Ovo je vinograd za djecu da jedu. Ja sam samohrani otac, 4 djece, imam djece i stalno mi djeca druga dolaze i ja volim imati grožđe samo zbog jela. Redoviti gost na ovom imanju je Kristijan Đaković, nekadašnji sugrađanin Andreja Macka, koji je iz grada pobjegao na selo u blizini Pakraca. U Hrvatskoj je permakulturni pokret u porastu, ja bih rekao. Međutim, permakulturom se u Hrvatskom za sada najviše još bave ljudi koji dolaze iz gradova, ljudi koji bježe iz gradova na selo, kao što sam i sam, i koriste u nekakvim dometima zadovoljavanja osobnih potreba. Nažalost, još nemamo pravih permakulturnih proizvodnih sustava u Hrvatskoj, znači poljoprivrednika, permakulturnih poljoprivrednika u Hrvatskoj još ne postoji, koji profesionalno se bave poljoprivredom i koji svoje proizvode stavljaju na tržište. Osim permakulture, cilj ovog gospodarstva je postati forest food, u prijevodu šuma hrane. Riječ je o imanju na kojem se uzgajaju sve vrste voća i povrća koje uspijevaju na određenom području. Šumski vrtovi su sistemi dosta popularni u toj permakulturnoj zajednici. Ljudi koji se bave permakulturom, dosta njih pokušava kreirati te šumske vrtove. To je nekakav ideal permakulture, jer jednom kad se uspostave takvi sistemi ne zahtijevaju daljnje ulaganje u energije. Zašto? Zato što kopiraju prirodne procese, kao što smo i rekli. Tako jedna prirodna šuma ima 7 slojeva. Od onog najvišeg stabala pa do onog najzadnjeg sloja koje je korijenje. Tako na Mackovom imanju uspijevaju brojne biljne vrste od kojih je većina jestiva. Imam sve vrste hrane koja se u proljeće stavlja. Znači paradajz i paprike, sve to u rasadama.
rupa smo nakopali, izohipse izvlačimo, znači kanale, vodoravne linije na nekom području, znači ono što u Machu Picchu rade, ne, stepenaste, e ta, to i ja radim, samo dole i gore na par mjesta. Na ove 4,5 hektara zemlje postoji jako puno biljnih vrsta. Znači ja kad vidim negdje stolisnik, ja ga ostavim, on je hrana. Kad vidim maslačak, on isto hrana, plućnjak hrana, jaglac to je hrana. Razumijete, ovaj, puno biljnih vrsta bazge, evo bazga sad krene cvast. Od bazge se puno toga može raditi. Na ovo gospodarstvo putem programa Workaway i Svjetske udruge dobrovoljnih radnika na organskim farmama dolaze volonteri iz svih krajeva svijeta. U Slavonskom Brodu trenutno je jedna Njemica i trojica mladića iz Francuske. Ovdje sam tjedan dana i ostat ću još toliko. Ovo je vrlo lijepo i zanimljivo mjesto jer sam također umjetnik i volim otkrivati nove stvari. Matsko je svakako inovativan u svemu što radi. Jako mi se sviđa ovaj vrt u kojem pronalazimo sve što nam treba. Zanimljivo je učiti od njega, ali je lijepo i upoznati druge volontere. Na ovom sam gospodarstvu bio 2 tjedna tijekom veljače, a vratio sam se prije 10 dana jer je jako lijepo mjesto i dobra obitelj. Projekt je zanimljiv, dobivamo brojne ideje, a tu su kratkoročni i dugoročni projekti. Obično ljudima pomažemo u svakodnevnom životu i ovo je za mene savršeno mjesto. Ovi posjetitelji nesebično daju svoj rad u zamjenu za smještaj i hranu. Očekujem sutra, ja mislim, 2 Australaca mi dolazi. Kroz 5., 6., 7., 8. mjesec mi dolazi još jedno 150-200 ljudi kroz cijelo ljeto, tako da namjeravam puno toga napraviti ovdje kroz ovo ljeto. Svako ljeto, svake godine napravim puno toga. Andrej je upravitelj braniteljske zadruge Sjeme, Panj, Umjetnost, Život i samouki umjetnik. Uz Nakit proizvodi namještaj od korijenja i panjeva drveta, i to najviše bagrema. U ovoj oazi mira atmosfera je prirodna i opuštena, baš kako permakulturna definicija i nalaže. Na 3. županijskoj smotri, održanoj u organizaciji Brestovačke osnovne škole Dragutina Lermana, 9 učeničkih zadruga iz osnovnih i srednjih škola s područja Požeško-slavonske županije izložilo je svoje proizvode. Tako su se u šetališnoj zoni u Požegi mogle vidjeti narodne nošnje, cvijeće, džemovi, ukrasi, skulpture od drveta i ostali proizvodi. Jedna od zadruga sudionika bila je i prilika za sve iz Požeške škole Julija Kempfa. To su učenici sa većim teškoćama u razvoju od 14. do 21. godine. Mi na svom štandu izlažemo pekmeze razne koje smo kuhali kroz radionice u školi. Imamo pekmeze od šljiva sa čokoladom, od kivija sa bananom, kivija sa jabukom. Imamo pekmeze od smokava. To su sve zdravi naši proizvodi koji smo mi svojim rukama radili. To je sve eko voće bez konzervansa i mi smo jako zadovoljni našim proizvodima. Učenici su bili jako vrijedni, sve su radili od samog početka, od guljenja, od rezanja voća, od miješanja, kuhanja, do na kraju stavljanja pekmeza u teglice i na kraju ukrašavanja ovog štanda. Učenička zadruga Kukurbita iz Brestovca ocijenjena je najboljom novogodišnjoj smotri. Drugo mjesto zauzela je Požeška zadruga Pčelice, dok je treća bila Pleternička zadruga Neven. Marljive pčelice iz osnovne škole Antuna Kanižlića djeluju već 3 godine u 7 sekcija. Svaka sekcija je danas vam pokazala svoj rad, tako da imamo, mislim čak da dominira modelari drveta, kao što vidite po ovim proizvodima. Međutim, tu imamo i cvjećare, imamo mlade kemičare, kreativnu skupinu, imamo dekupaž skupinu, radili smo na istraživanju rijetkog bilja, jestivog i ljekovitog na našem području. Pa smo negdje oko 100 biljaka smo istražili, neke koje možda prvi put mnogi od vas će vidjeti, smo pronašli i imamo, mi smo ih fotografirali i poslije smo slikavali prirodnim drvenim bojama i opisivali nešto zanimljivo o njima. Jedna biljka, gospin plašt ili vrkuta, jako ljekovita biljka, međutim, ona je neprimjetna, tako da mnogi su čuli, ali nisu je vidjeli, pa evo, imaju priliku da nas da vide. Maja Davidović, voditeljica zadruge Kukurbita,
Istaknula je kako su smotre poput ove bitne jer razvijaju dječju ekološku svijest te potiču na očuvanje tradicije, baštine i razvijanje radnih navika. Stječu neke prve korake u poduzetništvu zapravo jer krajnji cilj svake zadruge je da dobije proizvod koji će prodati i naravno i dalje te novce imati za rad zadruge. 2015. godine smo zapravo i pokrenuli kad smo osnovali podružnicu Hrvatske udruge učeničkog zadrugarstva za Požeško-slavonsku županiju i okupili do tad 6 zadruga. I 2015. je i na toj smotri sudjelovalo samo 6 zadruga, a evo ponosni smo na drugoj i na trećoj županijskoj smotri već 9 zadruga, iako djeluje 10. Djelujemo sa 6 sekcija. U školi imamo veliku površinu, uređen školski vrt podijeljen na kamenjar, na ružičnjak, na tradicionalni vrt, na jezerce, aromatični vrt, voćnjak, imamo drvenu sjenicu, znači polje buča u suradnji sa OPG-om Grbić. Znači stvarno to je jedna dobra podloga i za sirovine, znači odnosno za proizvodnju proizvoda u učeničkoj zadruzi, tako da i vrt i zadruga djeluju u simbiozi zapravo. Budući da je Kukurbita 4 godine za redom bila sudionik državne smotre učeničkih zadruga u Zagrebu, tu čast prepustit će drugoplasiranoj i trećoplasiranoj zadruzi. Emisiju završavamo s informacijom kako je rok za podnošenje jedinstvenog zahtjeva za potpore produljen do 29. svibnja. Istovremeno se produljuje i rok za izmjene i dopune zahtjeva do 15. lipnja, a rok za zakašnjela zahtjeve do 23. lipnja ove godine. Iz Ministarstva poljoprivrede podsjećaju kako jedinstveni zahtjev poljoprivredni proizvođači ispunjavaju elektronički putem Agronet sustava, a papirnato podnose poštom ili osobno u županijskim podružnicama Agencije za plaćanja. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Vidimo se sljedeći tjedan. Lijep pozdrav!